dragi gledatelji, razgovarat ćemo sa Jozom Klarićem, čovjekom koji je svoj život pretočio u pisanu riječ, u riječi, i pred nama je jedna njegova knjiga Bitka za život, a i rukopisi buduće knjige. Jozo, dobroveče, dobro nam došli u emisiju. Dobroveče, pozdravljam se s onim istošaju emisiju. Da. Vas. Evo, Jozo, recite nam nešto o sebi. Pa evo, imam 51. je napunjena godina, živim 10 godina u Zagrebu, doselio iz Dalmatinske Zagore, sela Čaporica kod Trilja. Tu došao obolija, došao se ličit od Parkinsonove bolesti, PTSP, a pisat. Da. Dakle, vi ste, u ratu ste bili branitelj. Da. I onda vam je dijagnosticiran posttraumatski stresni poremećaj, i gdje ste se liječili? U biti, da, nije mi bio dijagnosticiran, pošto sam odbija liječenje. Da, da. Doslovno sam ja radio u vojci, napustao 99. godine. Odbio sam, kad sam me rekao da treba ići na psihijatra, ja sam odbio. I evo, 2015. godine sam krenio na liječenje ponovno. Od čega živite? Vi imate li nekakvu mirovinu ili nešto? Imam sad mirovinu, ima 2 godine sam dobio Parkinsonove bolesti. A prije sam živio vrlo jadno, 1200 kuna bi je ova bolovanja. Da, ono, na bolovanje. Vrlo porazno. Da, to je strašno. Meni isto pričaju ljudi koji su na dužem bolovanju da dobiju od HZZO-a 1300, maksimalno 1600 kuna. Ja ne znam kako neko misli da bolesna osoba, da bolestan čovjek koji se liječi, može od toga živjeti? Može. Ja sam kupio boce. Više sam tražiti da mi daju pokaz, pošto sam bio ono pod doktorima. Nisam dobio. I onda sam se... Znači, grad Zagreb vam nije dao? Pa ne, kada nemate pravo, to je. Prešao sam čitaj grad, ja i supruga. I onda, kad sam dobio mirovnu, psihologica na dnevnoj bolnici me je pitala kako se osjećaš, kaže, ja sam rekao, otvorno, kaže, super. Sad ćemo ću utrnavaju sist ko čovjek, prije sam bio stav po krevata i čeka kad će kontrola da izađe van. Da, je li vas kad uvatilo? Ne. Ne, a to je... Čudo, to je baš. To je vrlo žalost. Da. Ja danas vidim, prepoznam u tramvaju ljude, prepoznam koji se švercaju jer znaju. Da, imaju isti onaj prestrašeni izraz. Da, i čekaš. Da. Čekaš, tako da, to je, nažalost. Da. I kako ste počeli pisat? Pa jednostavno, u jednom trenutku su upoznao sa jednu spisateljicu u jednom društvu. Ona je u jednom trenutku rekla da bi žela napisati neku knjigu nešto o meni. A ja sam imao svoj blog koji ima i dan danas, i pošto nisam spavao praktički, ja 3 godine nisam, možda neki sat vremena sam spavao, u jednom noći, u jednom trenutku sam rekao, čekaj malo čovječe, nešto sam počeo peskarati sam po sebi, pa idem ja nešto pisati. I prvi tekst je bio ratni tekst. Išao sam opisati jedan dan na ratištu. I to je krenulo iz noći u noć. Pisao sam, najviše se pisao negdje oko 3 do 4 ujutro. To je bilo nekako najplodnije razdoblje. A spavao sam, kada mi maksimalno sat vremena sam spavao, 3 godine. Došao sam do jednog trenutka kada sam počeo padati.
na nogama. Da, nestala snaga. Ovo, da, nestala je snage. Da. Kako sad spavate? O, svakako. Znam da dosta šetam po noći, fotografiram. Idem u samoću. Tu sam nekako noći i to je neka simulacija onoga što smo bili po noći na ratištu i da mi to nekako najbolje odgovara i odgovara mi kad sam. Samoća. A emocije, bilo kakve ime, lome, evo, juče sam bio na dodjeli nagrade gospođe Lilijani, majci Jean-Michel Nicolije, a inače moje dobroj prijateljici. Toliko sam bio sretan, vesela, ogromno zadovoljstvo zahvaliti za žrtvu koju su podnijeli kao obitelj. Ja sam doživio blokadu nogu i govora u trenutku. Praktično jedno sam došao na stolicu sjesti. Jednostavno, to je blokada trenutka. Eto, pa evo, sad ćete se vidjeti malo češće, evo, ja nisam mogla doći, imala sam nekakvu obavezu, nekakvo uručenje, nagrade. Napravio sam svojim rukama, jedan da su nikakve, ali sam napravio kruncu od badema i oraha. I biti sam to, slušao sam na YouTube-u Vilma Karlovića koji govore kako je prošao Ovčaru i priču o tome kako je uzeo kruncu. I to kako je u biti, ta krunca mi je asocirala na njegova priča i jednostavno sam te odlučio pokloniti, pošto je njen sin nama poklonio puno. Da. Iako je mogao, iako su ga htjeli izvući iz Vukovara, on je odbio, iako se već tad znalo u bolnici kako će se završiti otprilike, kako će to je ne bi rekao veliko djelo, to je nešto više od... Da. Pa evo, knjiga Bitka za život... To je biti moj, ajmo reći, životni put od djetinjstva do danas. Čak sad nam mislim nazvati to, da, to sam ja. To je ima fotografija. Da, to su ratne fotografije koje sam radio sam. Vrlo malo smo imali, inače u vojci u ratu smo malo fotografije imali. A u biti poanta je bila posjeta svojim prijateljima koji su poginuli, koji je mišljen, koji se ne sjeća i to je tako. Krenulo i svakom sam ponešto napisao da ostanu zapisani, bar u toj knjizi. Koliko vam znači vjera? Ja poznam dosta ljudi koji prvo kažu da ne vjeruju u ono, ali sam volontirala u jednoj bolnici gdje ljudi umiru. I onda vidite kad ljudi koji nikad nisu, koji su tvrdili da ne vjeruju, na najstrašniji način spoznaju. Svaki vjeruje. I oni koji vjeruju, što kada ih sve ne vjeruju, meni je vjera doslovno znači sve, a biti sam spoznao stvarnu vjeru kad sam obolio, kad sam pa ostao sam na zemlji. Danas sam sasvim drugačije shvaćam vjeru i to je doslovno jedna dubina, jedna ono vira koju sam prije poznala, to je su bila slova. Ajme reći, ali sad treba zaroniti tu dubinu, što dublje, ne možeš dok ne paneš. Da, ne možeš spoznati ono pravo, šta je u stvari. Kad čovjek ima, onda to neke stvari ne može razumjeti, ali kad nemaš ništa, to je, ja sam spoznao, ja napisao sam jednom tekstu, da su nas učili na vjeronauku, da je Bog nevidljiv. Ja sam ga vidio u svakom čovjeku koji me, a mnogi su me pomagali, svakom čovjeku sam vidio Boga preko ljudi. Da. Ima li nešto što bi evo dao da se pročita? Pa evo, ima svega brdo materijala, međutim, evo, baš danas sam prevest na francuski posvetu nestalim u ovom ratu nesretnom
i za pokloni gospođi Furnije, majci. A ujedno i svi drugi koji imaju, da. Nažalost, još ima, to je jedna skupina koja je, kad ne znaš, da. Kad ne znaš gdje je došlo tilo, mislim, to je najžalostnije. To moram pročitati. Hoćete vi ili ću ja? Na kojem je jeziku? Na francuskom? Ne, ja ću pročitati. Baš volim ja pročitati. Nestali u tami. Nekako, kada počnu prve kiše, srca naša kao da kucaju tiše. Dok lišće polagano pada, tijelom našim tuga ovlada. Studen u kosti polagano se ulači, dok sa sjetom razmišljamo o braći. Još uvijek iz Vukovara glas ozvanja, bolna najava četničkog orgijanja. Na trenutak stanemo i utihnemo, nestale u noći, dok očekujemo. Sad vas crna zemlja krije, žuto lišće, humak vam ukrašava. Nestali ste sa vjetrom i olujama. Godinama vas mnogi zaboraviše, kao da postojali niste. Od vas tek tužne ostadoše liste. Vukovaru majke sa kruncom kreću, suze vam darovati, upaliti vam svijeću. Dok kiše krvave orance zalijevaju, čekajući susret ponovni u nebeskom zagrljaju. Posvećujem riči ove svim nestalim braniteljima tijekom Domovinskog rata. I dobro, kad očekujete da bi vaša nova knjiga mogla biti ugledati ono što kažu svjetlo dana, odnosno izaći iz tiska, i da li imate sredstva ili... Ne, nemam sredstva, nemam snage, ali valjda će Bog provoditi koji je ovo što je provodio. Imam materijala sigurno za knjigu, imam nekih 30 pisama, imam materijala koju priče, jer piše, to me spašava. A sad, i ovo, ja nisam mogao zamisliti da ću napisati knjigu, međutim, eto, javio se meni, tako rekao, susjed koju ja nisam poznava, znao sam, nisam osobno poznavali, preko Facebooka sam upoznao, to je u našem kraju, jedan veliki čovjek, Domagoj Dukić, predsjednik kulturnog društva, koji je, kad sam pisao svoj tekst nazvan PTSP, nije bolje sve što boli, nisam opisao taj svoj posljeratni put, on je ujutra napisao, samo je napisao, moli, piši, moli, i kad napišeš, javi se, objavit ćemo knjigu. Ja sam, nisam mogao ni pomisliti, napisao tekst, tako moli knjigu. A sad, evo, ja vjerujem opet da će to opet doći po Božiju. Neko će to... Da. Evo, hvala što ste bili naš gost. Evo, nastavit ćemo i dalje kontakte i to. Evo, mi idemo dalje sa misijom, da. I hvala što ste nam pročitali. Da, hvala i vama i drago mi je da se čuje koliko toliko mnogi ima. Mnogi ljudi koji su i gori. I u goroj situaciji. Jozo, dragi moj, Vesna, Jozo je moj susjed, mi smo prijatelji. Prošli smo ratište, oba dva, nažalost, nismo se borili za ovakvu Hrvatsku, jel tako, Jozo moj? Želim ti sve najbolje u ovoj godini i da knjiga uspije. Drago mi je što se sjećaš svih prijatelja i svih onih koji su dali život za ovu Hrvatsku za kakvu se sigurno nismo borili. Svako dobro ti od cijele ekipe, i evo pustit ćemo ti jednu pjesmu. Hvala ti što si došao. Hvala i vama.